večer, poštovane gledateljice, cijenjeni gledatelji. Pred vama je još jedna misija Zuma Zagreb, a pred nama je i još jedna skupština gradska, jasno, koja kreće u četvrtak u 9 sati ujutro. Vidjet ćemo, bit će sigurno burno, jer jedan od glavnih točaka bit će rasprava o planu gospodaranja otpada. A ja ću evo pozdraviti u studiju Zagrebačke televizije tri mušketira, tri gosta. Krećemo od gospodina Renata Peteka. Dobro večer vama. Dobro večer. S nama je gospodin Stanko Kordić. Dobro večer. Dobro večer. Isto tako Matej Mišić. Dobro večer i vama. Dobro večer. Predlažem, gospodo, da vidimo jedan uvodni prilog koji se naravno dotiče najviše plana gospodaranja otpadom, a to će biti uglavnom naša tema večeras. A pročelnica Mirka Jozić nada se da s prolaskom plana gospodarenja otpadom na sjednici idući četvrtak neće biti problema. Ako bude, bit će to svima nama na štetu. To je jedan jako važan dokument zato što on sadrži oko 2 milijarde vrijednih projekata koji se financiraju iz EU sredstava. Bez prihvaćanja takvog plana nećemo biti u mogućnosti ni aplicirati za sredstva. Osim toga, dodaje, zagrebački je plan u potpunosti usklađen s državnim. Vi vrlo dobro znate da i u planu gospodarenja otpadom Republike Hrvatske nema energetske oporabe, nego će se potreba izgradnje postrojenja za energetsku oporabu razmatrati tek kasnije. Tako smo i mi u našem planu predvidjeli. Planom se dakle predviđa smanjenje količine odloženog otpada, reciklaža na kućnom pragu, kompostiranje i sve ono što zapadne zemlje već odavno rade. Stoga je bitno, napominje pročelnica, usvojiti ga i krenuti. Jako je važno da se taj plan prihvati i svako onaj ko bude glasao protiv toga, znači sigurno glasa protiv okoliša, protiv razvoja, protiv ovog svega što je pred nama da napravimo. Najlakše je biti protiv i najlakše je sve zakočiti, ali mi se trebamo osvijestiti, mi trebamo nešto sami za sebe napraviti u ovom gradu. No, iako se radi o projektima vrijednima preko 2 milijarde kuna, brojni Zagrepčani već su se odavno digli na noge. U Podsusedu ne žele građevinski otpad, u Brezovici biološki, dok stanovnici Resnika ne žele ni čuti za centar za gospodarenje otpadom. U svakom slučaju, gradske čelnike očekuje još puno posla, a gradonačelnika još više izlizanih cipela. Evo nas nazad u Zoom Zagrebu. Riječ dajem za početak gospodinu Peteku. Čuli smo gospođu Mirku Jozić. Što vi kažete na ovo? Pa, naravno da se ne slažem sa stavom koji je izrekla. Odnosno, glasat ću protiv upravo zbog toga što smatram da ovaj plan nije održiv i da nije ekološki kvalitetno osmišljen. Da bi mogao biti potencijalno štetan za zdravlje građana grada Zagreba, opasan, dakle, zbog potencijalne, dakle, nedovoljno kvalitetan za zaštitu zemlje, vode i zraka, da tako kažem. Što se tiče Podsuseda, već tamo imamo sada drugu kvalitetu zraka prema istraživanjima koje pratimo već godinama. Osim toga, što se voda tiče, za područje Brezovice je potencijalno opasno za onečišćavanje Male Mlake, dakle izvorišta koje postoji na tom području, a također postoje veliki problemi s Resnikom, gdje se sada već nalazi 500 tisuća tona mulja, za koji iz ovog, na primjer, dokumenta ne vidimo na koji način će biti zbrinut i nema odgovora o tome. Dakle, ovaj plan, nažalost, ne daje viziju niti nama zastupnicima, niti građanima grada Zagreba kako će se gospodariti otpadom. On ne daje rješenja i ne daje podatke koju vrstu tehnologije će se primijeniti u nekim objektima na ovim lokacijama koje sam spomenuo. I nažalost ne daje niti neku analizu prihoda koji bi se mogli ostvariti od razdvojenog otpada. Dakle, ne motivira niti nas, niti građane po svim tim točkama. Gospodine Petek, hvala za sada. Gospodine Kordić, kako vi gledate na ovo što je rekla gospođa Mirka Jozić i na čije ste zapravo vi strani? Mislim da ovo pokušaj, čisti pokušaj političke ucjene, jer u biti očito gospođa Jozić i gradonačelnik imaju problema s koalicijskim partnerima. Mi smo vidjeli da ih oni nisu podržali u ovom planu na odborima koje smo imali do sada. Očito postoji želja koalicijskih partnera da ovaj vrući krumpir, nezadovoljstvo građana, vrate u ruke gradonačelniku, jer smatraju da on isključivo kriv sa ovim dugogodišnjim čekanjem početka rješavanja problema, nedostatak
više lokacija za istraživanje, bilo za kompostanu, bilo za zbrinjavanje građevinskog otpada, bilo za centar za gospodarenje otpadom, jer smo mi svud u stvari sveli priču na jednu lokaciju bez temeljnih istraživanja itd. I još sada njegovi koalicijski partneri u stvari ne žele ga slijediti u ovom planu i zamjeriti se građanima, posebno u ovim četvrtima gdje su se građani digli na noge. Mislim da je tu ključni problem i odatle ovaj apel od gospođe pročelnice za evropskim sredstvima i tako dalje, odnosno planovima koje bi, projektima koje bi privukli evropska sredstva. Hvala na ovom vašem uvodu. Gospodine Mišić, molim vas vaše uvodne riječi. Evo, za početak moram reći da mi je žao da niko od predstavnika vladajućih nije došao i danas u emisiju, a rekli ste nam i da su bili pozvani, da možemo imati jednu kvalitetniju diskusiju sa različitim stavovima. Očito je da ni sami vladajući ne vjeruju u ovaj plan gospodarenja otpadom. Vidjeli smo posljednjih dana da nije stvar što je samo skupštinska oporba protiv ovakvog plana gospodarenja otpadom. Vidjeli smo da se i građani, da su se građani digli na noge u svim dijelovima grada, jer očito je da je ovaj plan gospodarenja otpadom prije svega ekološki neodrživ. Spomenut ću Podsused, gdje se ekološka udruga prije 2 mjeseca organizirala, prikupila je 7.500 potpisa protiv plana koji se odnosi na bivšu cementaru u Podsusedu. Da li su alternativno rješenje? Dakle, struka, građani i oporba su protiv ovakvog plana gospodarenja otpadom i gradonačelnik jednostavno neće moći više ignorirati glas naroda, jer znamo i sami da vlast koju gradonačelnik ima u svojim rukama proizlazi iz onih koji su ga birali, a to su građani grada Zagreba, i jasno su poslali poruku da traže alternativna rješenja. Kako u Podsusedu, kako u Brezovici, kako u Resniku, stanovnici Jakuševca, gdje znamo da je godinama problem sa odlagalištem otpada na Jakuševcu koji oštećuje kvalitetu zraka za veliki broj, gotovo cijeli Novi Zagreb, a i šire. Kolega Petek je spomenuo i problem kakvoće zraka u Podsusedu, gdje već sada nije na onoj najvišoj razini, nego drugoj razini kvalitete, što nakon ovog postrojenja koje najavljuje gradonačelnik postoji opasnost da se dodatno spusti. Pitanje Brezovice i ekološke opasnosti za izvorište vode preko kojeg se napaja 300 tisuća naših sugrađana i tako dalje. Jednostavno, ovaj plan gospodarenja otpadom, iskreno se nadam da će koalicijski partneri gradonačelnika Bandića biti vjerodostojni i kako nisu podržali plan na skupštinskim odborima, da neće kao u nekim drugim slučajevima mijenjati svoje mišljenje i da zaista će natjerati gradonačelnika da ovaj plan povuče i da izađe sa kvalitetnim prijedlogom koji bi onda zadovoljio širu javnost. Gospodine Petek, koja su zapravo vaša rješenja oko gospodarenja otpadom? Ja sam obišao dosta tribina i razgovarao sa brojnim stručnjacima. Oni tvrde da su ponudili takav plan gradu Zagrebu, ali da nisu u gradu imali razumijevanja uopće ih saslušati i prihvatiti njihove prijedloge. Naravno da nisam stručnjak za to područje, no ukoliko uzmemo primjere brojnih gradova Europe koji su odavno već počeli integrirati plan gospodarenja otpadom, pa i nekih čak sredina u Republici Hrvatskoj, i s obzirom na njihova iskustva ne bismo trebali biti previše, dakle, pametni, da tako kažem, nego prihvatiti ono dobro što proizlazi iz njihovih evaluacija i onog što su čak i mijenjali, dakle, u samoj implementaciji. Evo, nedaleko od nas Ljubljana, koja je među prvim glavnim gradovima Europske unije po postotku razdvajanja otpada, sigurno nudi određena rješenja. I često nam znaju reći, čujte, lako je uspostaviti plan gospodarenja otpadom na područjima gdje su obiteljske kuće. No, puno je kompliciranije i teže i skuplje na područjima gdje su stambene zgrade, što jest istina. Ali u svim tim velikim drugim gradovima također postoje određena rješenja koja su već implementirana. Ja bih se evo poveo time da poslušamo i struku i da poslušamo, dakle, iskustva drugih gradova i da implementiramo jedan održiv plan gospodarenja otpadom. No prvo, ovaj plan treba odbaciti. To je prva točka. Danas, evo, je zasjedala gradska četvrt Brezovica,
prije nekoliko sati, jednoglasno, dakle predvođena članovima stranke Milan Bandić 365, jednoglasno su odbacili plan gospodarenja otpadom. I to će doći na našu skupštinu. Dakle, čak i članovi te stranke ne vjeruju, odnosno smatraju da je po njihovu četvrt ugroženo, potencijalno ugroženo zdravlje, potencijalno ugrožena vrijednost njihove imovine, njihova budućnost, da tako kažem, i oni su odbacili taj plan. Vjerujem da je to dobra poruka. Sve što pitam, naši gledatelji vrlo vjerojatno ne znaju baš previše o planu gospodarenja otpadom. Jesi to može nekako jednostavnije njima objasniti, da tako kažem plastično, da svi razumiju. U redu, vi spominjete Ljubljanu, ali možemo to nekako konkretno njima objasniti? Što bi konkretno trebalo napraviti? Pa dakle, plan je krenuo sa, čini mi se, pogrešne strane. Mi pričamo sada o nabavci kanta gdje će se razvrstavati pojedini segmenti otpada. Ali trenutno nemamo niti mehanizaciju kako da te kante ispraznimo i nemamo lokacije gdje taj otpad odlazi. Mi uopće nemamo predodžbu. Dakle, sa ovim projektom ne da se kasni, nego se krenulo dakle, u suprotnom smjeru. Da mi već imamo lokacije, te sortirnice i onda ili burzu otpad gdje bi taj otpad Čistoća mogla prodati, na primjer, i onda bi trebali doći do toga koji su nam kamioni potrebni za koje količine i onda vidjeti kako ćemo i koliko, na koji način razvrstavati otpad na kućnom pragu. Dakle, ništa od toga mi nemamo riješeno. Imamo u nabavci određene kante koje su naručene bez ikakve analize. Također u nabavci su neki kamioni koji nikako da stignu, koji bi trebali te kante prazniti, ali lokacije na koje će taj otpad razvrstan odlaziti nemamo. Stoga sam ja postavio brojna pitanja unazad mjesec dana Čistoći, baš s tim, dakle, kuda odlaze ti kamioni i koliko je od toga određena zarada. Sad sam dobio podatke da se za plastiku samo u prošloj godini zaradilo 455 tisuća kuna, odnosno uprihodovalo. Dakle, to je, čini mi se, sramotno malo novac. Za toliku količinu, 1870 tona plastike, za sve te kamione i za sve te ljude koji su je skupljali, tražio sam dakle, koliko je potrošeno, utrošeno novca da bi se skupila ta plastika, a sada sam dobio za sad samo podatak koliko je prihod. 455 tisuća kuna. Dobro. Gospodine Mišić, imate li vi kakav plan? Dosta je kritika. Što bi vi napravili? Dakle, prije svega, glas struke se mora slušati. U ovom slučaju gradonačelnik jako puno stvari radi na svoju ruku i poprilično je ekološki neodrživo. Konkretno, uzet ću primjer Podsuseda. Udruge građana koje su se organizirale, konzultirajući stručnjake, dakle sa geološkog fakulteta, dali su alternativno rješenje za rješavanje pitanja klizišta Kostanjek sa prirodnim materijalima, dakle bez potrebe da se melje takozvani građevinski otpad, da prašine i štetne čestice odlaze u zrak i da se zapravo prestane narušavati kvaliteta zraka u Podsusedu. Što se tiče Brezovice, očito je da je potrebno izmjestiti kompostanu izvan dijela koji je u krugu od 3 km od naseljenog područja, baš zbog da nam se ne događa novi Jakuševac i što dalje od izvorišta vode. Mi znamo da smo sklopili sporazum i sa Zagrebačkom županijom, prema kojoj štetan sporazum za koji svi mi ovdje prisutni smo, ga nismo podržali, kojim smo zapravo preuzeli na sebe obvezu preuzimanja i otpada iz Zagrebačke županije. Dakle, kompostana bi bila najprimjerenija na nekoj lokaciji koja, a tog područja itekako ima u Zagrebačkoj županiji, na kojem u krugu od 5 km nema naseljenog područja i koje nije vodozaštitno područje blizu izvorišta voda. Dakle, i mi koji sami priznajemo nismo stručnjaci u tom području, ali slušamo glas struke i tražimo alternativna rješenja. Moram napomenuti, većina naših sugrađana dobila je na svoje kućne adrese jedan letak od Gradske Čistoće gdje nas obavještavaju kako od 1.5. će se odvojeno prikupljati otpad. Jeste vi dobili taj letak? Molim? Jeste vi dobili? Jesam. Dobro. Dakle, dva puta tjedno miješani komunalni, jednom tjedno bio otpad i dva puta mjesečno ostalo. 1.5. je
niti vrećice za odvojeno prikupljanje otpada, dakle one biorazgradive. Danas sam dobio od jednog sugrađana pitanje, dobro, oni će nama odvoziti biootpad jednom tjedno, jel to znači da živi u stambenoj zgradi, hoćemo li mi morati taj biootpad držati 7 dana u svom stanu ili ćemo ga moći prazniti u nekom spremniku? Dakle, za 8 dana očekuju da se nešto počne provoditi, građani nemaju zaista osnovne informacije. Na to smo upozoravali prije 3 mjeseca kada je ovdje na istom ovom mjestu bila i gospođa Jozi, gdje je obećala da će potpuna edukacija ići građana kroz sljedeća 2 mjeseca. Ništa od toga nije izvršeno i to je jedan od dodatnih razloga zbog čega za ovaj plan gospodarenja otpadom grad Zagreb nije spreman. Gospodine Kozlić, vas ću sljedećeg nešto pitati, ali prvo da damo prednost našim gledateljima. Halo, dobar večer, izvolite. Dobar večer. Izvolite, gospodine, imate pitanje. Evo, ja sam međuvremeno slušao gospodina, pa idem obrnutim redom. Ovi leci, mislim, to je besmislica i trošenje novaca, jer to je stvarno uloženo bespredmetno. Imamo, recimo, predstavnike stanara i slično. Gdje je tu edukacija građanstva? Da vi vidite kante u Vrapču i Senjecu, gdje sam ja, šta se unutra sve trpa. Pa to da povraćate kad otvorite. Ljudi su nekulturni, neodgojeni, neupućeni. Onda idem sljedeće, podsused, sramota, zastave Viore od Zaprešića do Gajnica, uloženi milioni u to, umjesto da se bar ono područje očistilo, ona cementara, onaj gadan muzej, da tako velim, ulaz u grad iz pravca Slovenije, inozemstva, mislim, stranci dolaze u grad Zagreb, živa sramota, obećan je bazen prije 20 godina, šta je gospodin Bandić i ostali napravili, ništa. I treće, ne treba ići u Ljubljanu, pogledajte Krk i Čakovec i pogledajte firmu, da ju ne reklamiram, koja je dobila svjetske nagrade. Mi se ovdje zabavljamo i ljudima prodajemo maglu. A letke možemo bacati iz helikoptera, gospodin Kalinić možda to može najbolje organizirati. Hvala lijepa na pozivu. Mislim da imamo još jedan telefon. Dobar večer. Dobro večer. Evo, pozdrav svima u studiju. Ja zovem iz Brezovice i ko građanin koji se trenutno bori protiv toga svega. Znači, ja želim samo napomenuti da alternativne lokacije postoje i da struka treba dati svoje konačno mišljenje, a to je, to trebaju biti nizvodna područja, ne na područjima gdje su ukinute vodozaštite. To treba biti područja koja prate ružu vjetrova. Industrija grada Zagreba je uvijek bila na istoku grada Zagreba i to je neminovno. Znači, nizvodna područja, praćenje ruže vjetrova, udaljenost od građevinskih područja, udaljenost od naselja. Europska unija, ono što smo mi saznali kao građani, traži tu kružnu ekonomiju, znači male sortirnice, male kompostane, individualna odgovornost prema svima, počevši od skupljanja od kućnog praga, na način da se kompletno sirovina izvozi, da se kompletno sirovina reciklira. Ja bih htjela postaviti pitanje gradonačelniku. Na temelju čega mi možemo zagovarati 50% komunalnog otpada, što ovaj plan gospodarenja otpadom traži? Pitaćemo gospodina gradonačelnika. Hvala vam na pozivu i na komentarima. Gospodine Kordić, izvolite. Možete komentirati gospođu, a isto tako i za vas imam pitanje oko toga. Imate li vi kakvu ideju kako... Koji je zapravo dobar plan za gospodarenje otpadom u Zagrebu? Ako mogu samo prvo mali osvrt na gospođu, ona očito je vrlo u temi gospodarenja otpadom. Vidim da prati sve i zna sve alternativne modele i tako dalje. Modele koji su se puno spominjali u gradskoj skupštini prilikom donošenja onih prvih odluka. Naravno, ne mogu se složiti s njom za ove alternativne lokacije. Da biste imali alternativnu lokaciju, morate imati u prostornom planu. Njih u prostornom planu u ovom trenutku nema. Dakle, što se tiče svih ovih rješenja koje su sad u planu gospodarenja otpadom, bojim se da smo mi dovedeni u situaciju da mi tu nemamo objektivno drugih nekih mogućnosti. Eventualno imamo mogućnosti inzistirati na promjeni ugovora sa Zagrebačkom županijom, pa ako smo mi preuzeli Centar za gospodarenje otpadom, okej,
ajmo vidjeti da li vi možete preuzeti kompostanu i ovo reciklažna dvorišta za zbrinjavanje građevinskog otpada, pa da bar malo ova gradska središta oslobodimo od ovih ekoloških problema, ekoloških bombi kako ih građani doživljavaju. Dakle, u tom smislu bi se nešto još dalo, ali ako bi mi sad krenuli u ponovno redizajniranje potpuno drugačijeg modela na drugim osnovama sa alternativnim lokacijama i tako dalje, mi mogli reći sad dosta, ok, ajmo si uzeti još 3 godine da sve to presložimo iz početka, da prostorno-plansku dokumentaciju napravimo kako Bog zapoveda sa više ovih lokacija za istraživanje, vidjeti koja najbolje drži vodu i tako dalje, ali kažem, ako se nešto da još napraviti u ovom, to je eventualno anekse ili promjene ovog važećeg ugovora sa Zagrebačkom županijom, jer oni praktički nisu preuzeli ništa od obveze, iako imaju puno veći teritorij sa puno manje stanovnika, imaju puno kvalitetnije lokacije za rješavanje određenih vrsta otpada, ali što se tiče ovih drugih komponenti plana, kažem, bojim se da bi tu nešto mogli promijeniti, stvarno promijeniti, morali bi reći ok, ajmo zaustaviti cijeli ovaj model pa ispočetka, mislim da bi to tek bilo katastrofalno. U tome je ključni problem ovog plana. Mislim da smo mi dovedeni u situaciju da nemamo praktički puno boljih, drugačijih rješenja osim ovih nekih koji bi rasteretili grad od ovih neželjenih komponenti. Ok, hvala za sada. Još ćemo uzeti telefon ili dva. Izvolite, dobar večer. Dobar dan, dobar večer. Mene interesira na koji način se ova kad ćemo i sakupiti potpuno odvojeno, kad se to uvede. To će opet ići sve na jedno smetište, jer mi nemamo pogone za reciklažu. To proizvodi jedna firma koja se zove Tehnix. Međutim, oni su ti, navodno, ti pogoni, kompletan je od odvajanja pa do prerade tih sekundarnih sirovina, da tako velim. Kompletan. Međutim, ili je to preskupo, ili to neko neće platiti, ili šta znam. Međutim, to je rješenje za sve probleme. Onda bi i odlagališta bila manja, onda bi to sve skupa imalo smisla, a ne, ja se upravo, mogu vam reći, glupo osjećam kad odvajam. Ja odvajam papir, plastiku, sad ću i ovo ostalo odvajati, ali to sve ide u isti koš. Na isto smetište. Recite mi samo jednu lokaciju jednog pogona za reciklažu. Samo barem jednu u Hrvatskoj. Hvala na pozivu. Halo, dobro večer. Imamo još jedan telefon. Halo, dobro večer. Izvolite, gospodine. Halo. Čujemo vas malo. Stišajte TV, molim vas. Ako ste stišali TV, možete postaviti pitanje. Dobro večer. Dobar večer. Izvolite. Čujete me? Čujemo, izvolite. Super, ovako. Pred sobom imam poziv svih predstavnika grada u Zagrebu, koji je slijedio 28.11. Još molim vas, stišate malo TV vaš. Ne možemo vas čuti ovako dobro. Može. Kongresna dvorana Dubrovniku na Velesanu bila je puna. Na tom sastanku velikom gdje su bili svi, ne svi, ali dobar dio zagrebačkih predstavnika, suvlasnika. Prisutovali su predstavnici grada Zagreba, gospođa Mirka, pročelnica ne znam kojeg odjela i ne znam kojih još predstavnici, i gospodin Bandić. Gospodin Bandić je došao, ispucao svojih 5 minuta, iz njoj ekspoze, obećao da će do 2. mjeseca sve zgrade imati kontejnere, sva će smetišta biti na svom mjestu, smeće će biti sređeno u Zagrebu, nemojte praviti nikakvih problema. Ja vodim zgradu 15 godina, ja sam u centru grada, evo na Kvatriću, ispred moje zgrade i kontejneri i kante su pune. Nemamo više gdje staviti smeće, a to nije samo ovdje kod nas, u mojoj ulici, ja sam u Žegovićevoj ulici, nego je to cijeli grad. To je sramota. Da kažem još nešto, ja kako vodim iz gradu 15 godina, Bandić je što obećao što nije napravio. Mislim da taj gospodin već je dovoljno istrošen i da
bolje je da se makne više sa te posade u poslu. Hvala lijepa. Gospodine Petek, izvolite. Vi ste već dizali ruku kao u učionici. Izvolite sada. Hvala lijepa. Pa prvo bih se želio osvrnuti na tu edukaciju koja je bila spomenuta. Danas i ovih dana u gradu su organizirane tribine po mjesnim odborima. Samo, nažalost, to uopće nije kvalitetno razglašeno. Ja sam pitao pročelnicu mjesne samouprave zašto se nije išlo prema medijima sa tim informacijama. Ona je rekla da su obaviješteni mjesni odbori i neki mjesni odbori su stavljali letkiće samo na lokaciju gdje se odvija, dakle, ta tribina. Bio sam na nekoliko tih tribina. Nažalost, tamo nije bilo predstavnika grada, već samo predstavnici Čistoće koji su održali prezentacije i potom odgovarali na pitanja. Što se okupljenih građana tiče, posjećenost do današnjeg dana, dakle u prošlom tjednu, vam je varirala između 8 i manje od 40, što je bio maksimalni broj negdje u Novom Zagrebu. Dakle, on katastrofalno malo zbog toga što oni provode edukaciju, ali ne obavještavaju građana gdje i kada zapravo oni mogu poslušati i vidjeti tu prezentaciju, kako je zamišljen taj plan, kako će to funkcionirati. Druga strana priča je, razgovarao sam sa brojnim djelatnicima Čistoće i onima u kamionu i tako dalje, svjedoče tome, a što je isto gospodin spomenuo, da građani ne sortiraju isto kvalitetno otpad, jer dakle nisu dovoljno educirani. Ali su neki i lijeni očito, jer u plastici oni nađu miješan otpad. Čak i u papiru koji kontejner ima jedan onako uzak u ovoga... Kako se to... Otvor. Da, da, otvor. Također neko dakle, ugura otpad koji nije primjeren za to. Dakle, potrebno je edukaciju, ali stvarno istinski se potruditi i obavijestiti građanstvo kada i gdje se te tribine mogu, dakle, pratiti. Evo, ovim putama možda ako mogu na taj način skrenuti pozornost da se na stranicama Čistoće da se ljudi interesiraju kada će doći u njihov kvart. Danas je to bilo na Rudešu i u Prečkom. Za sutra, evo, ne znam, samo znam za današnji dan, otprilike dvije dnevno ili četiri se odvijaju, ovisno kako je koji dan u planu. Također, druga stvar, netko je pitao gdje se odvozi otpad. Ja sam postavljao pitanje i dobio sam neke odgovore. Što se plastike tiče i metala, a to su oni odvojeni spremnici o kojima gospodin svjedočio, a i svi često objavljujemo fotografije ili ih vidimo, da iz njih i okolo zapravo cijelo vrijeme se gomila otpad. Dobio sam informaciju da je do nedavno taj ugovor na dvije godine imala tvrtka Cezar, tako da se otpad, plastični otpad odvozio u Jankomir, u kamionima Čistoće. Potom su oni iskrcali taj otpad tamo. Nakon što su djelatnici tvrtke Cezar uzeli ono što mogu prodati dalje, ponovno su zvali kamione Čistoće koji su ponovno u trošku Čistoće, odnosno građana grada Zagreba, taj ostatak otpada koji je neiskoristiv, plastičnog otpada, vozili na Jakuševac. Dakle, to je ono što sam ja uspio saznati do sad uporno postavljajući pitanje, zbog čega sam na kraju dobio jednu prijetnju da prestanem to raditi. Da, to je bilo na društvenim mrežama. Da se, gospodine Mišić, vratimo da malo dotaknemo još Brezovicu. Da citiram u principu. Kažu da u Brezovici misle da će voda u Zagrebu biti vrlo brzo onečišćena i da smo svi ugroženi te da će braniti svojim tijelom, ali da gradnje neće biti. Kako to komentirate? Pa, dakle, činjenica je da su građani zabrinuti. Činjenica je da vjerojatno niti nemaju dovoljno podataka o samom planu za Brezovicu, a i ponudili su vrlo jasnu alternativu. Razgovarao sam sa predstavnicima udruge građana u Brezovici i jasno su dali do znanja zaista da će koristiti sva moguća pravna sredstva i zaista da to ne bude u području vodozaštitnog područja. I ono što je potencijalna opasnost za grad Zagreb, ne samo Brezovica, nego i pitanje podsuseda, da građani zaista pokrenu upravne sporove protiv grada Zagreba, što će još dodatno odužiti cijele ove postupke iz razloga što plan gospodarenja otpadom prema stavu udruga građana nije usklađen sa zakonskom regulativom i samim time ne bi smio biti proveden. U svakom slučaju, mislim da se svi možemo složiti oko toga da stavljati kompostanu u području, u blizini vodozaštitnog područja koje napaja gotovo pola Zagreba, apsolutno nema nikakvog smisla. Isto tako, nema smisla da to bude u području koje nije gusto naseljeno kao centar grada, ali je također naseljeno i
kvaliteta života u tom području grada će se nepovratno narušiti. I opet da se vratimo i na pitanje podsuseda, dakle, cementara, odnosno saniranje klizišta putem građevinskog otpada, ne bi smjelo biti u području koje u radijusu ima 500 metara od prvih naseljenih kuća, a imamo situaciju da prvi vrtić je 150 metara od ruba ograde. Također suprotno pozitivnim pravnim propisima, zbog čega postoji opasnost da i taj dio, da taj dio u nekakvom potencijalnom sudskom procesu padne. To bi bila puno veća šteta za grad Zagreb nego da sada gradonačelnik na sljedećoj sjednici, obzirom da očito je nema podršku niti jednog kluba za ovaj plan gospodarenja otpada osim svog kluba, da povuče, doradi prijedlog i da na sljedećoj sjednici raspravljamo o jednom drugom kvalitetnijem i razrađenijem planu gospodarenja otpada. Gospodine Kodrić, što će se dogoditi ako plan prođe? Odnosno, što će se dogoditi ako plan gospodarenja otpadom ne prođe? Jel nas mogu zadesiti neke kazne? Naravno. Znači i jedno i drugo. Ovako ulazimo u ove kritične rokove, ne? Ali ako plan gospodarenja otpadom prođe, onda će se naravno prvo ići u ove studije izvodljivosti da bi se vidjelo s kojim tehnikama će se oporabljivati otpad nakon što je prikupljen. Hoće li proći po vama ovako, da se igramo malo? Prognozera. Ja sam loš prognozer. Mislim da je 50-50% po sadašnjim naznakama. Biće puno problema oko toga, ali obzirom da je to koalicija koja ima mehanizme dogovaranja i oni su vrlo opipljivi, ja mislim da tu postoji šansa, jer ovo je vrlo važan dokument i mislim da će gradonačelnik se morati pokazati kao velikodušan i tako dalje, da će on naći načina dogovoriti tu priču sa svojim partnerima. Mislim da je ta šansa dosta velika, ali kažem, obzirom da su građani ustali, a to nikome baš nije svejedno donositi odluke koje su kontra njihovim željama, dakle, postoji velika šansa i da ne bude dogovor. Ako ne bude, šta onda kazne, kako to a se onda, regulira? Zapravo? Ako ne bude, pretpostavljam da će se tražiti nekakva druga rješenja. Ne znam kojim smjerom bi se moglo krenuti, jer pretpostavljam da neće ići rotirati ponovno cijeli proces iz početka, ali onda će vjerojatno tražiti nekakve tehnologije koje smanjuju potpuno ova onečišćenja, koja su puno skuplja, jer obzirom na lokacije gdje se nalaze svi ti objekti koji služe za gospodarenje otpadom, onda će vjerojatno pokušati stvar zamazati na taj način. Hvala za sada. Mislim da imamo još jedan poziv. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Jel me čujete? Čujemo vas. Dobar večer. Izvolite. Ja zovem iz Njemačke. Samo sam vam htjela reći nešto. Recite. Ja stanujem u zgradi, imamo 14 stanova. A imamo ove dvije crne kante po 120. Dobro. I to je to. Nažalost, pukla nam je veza, daleko je Njemačka. Gospodine Petek, evo, ovo što smo sada malo čuli, dakle, te kazne, ljudi se najviše boje tih kazni, a ljudi nisu ni educirani. Sad, kako tu napraviti nešto? Jer moguće da lupe nas po džepama kao obične građane, a nisu nas educirali, kako ste rekli. Dakle, Skupština je donijela odluku, mi smo bili protiv. 30. siječnja, dakle. Baš vezano za kazne, odnosno na koji način će se razdvajati otpad, kako će se prikupljati, odnosno koje usluge treba ponuditi čistoća. Tu su propisane određene kazne. Ja sam konkretno imao amandman da se dijeli više besplatnih tih vrećica za bio otpad. Tu je problem što su oni napravili da se u te vrećice ubacuje i termički obrađena hrana, dakle i otpadna ulja iz restorana, iz kućanstava i slično, što se ne može kao ovo do sada što se obrađuje u kompostanama, u dvije kompostane na području Zagreba, iskoristiti kako bi Zrinjevac dobio kvalitetan humus koji onda može koristiti, dakle, u svojim djelatnostima.
No, nažalost, to nije prošlo. Ono što sam samo želio dodati, da vezano za Brezovicu, jedna stvar je potpuno nelogična. Čak i laiku. Dakle, ukoliko imate 50 ili 70 kamiona koji trebaju doći svakodnevno ili na bazi tjedna, koliko god, na neku lokaciju, vi obično tražite lokaciju koja je blizu širokih puteva, dakle, možda i autoceste i slično, da bi se lako moglo pristupiti tome. Ovo je lokacija koja je potpuno najlošije povezana s gradom Zagrebom, dakle četvrt Brezovica, skoro po užasno lošoj seoskoj, da tako kažem, cesti koja nije proširena niti pripremljena, će prolaziti ogromni kamioni koji će tamo dovoziti otpad nepoznatog karaktera za sada i ne znamo što će se dalje s njima dešavati. Dakle, samo to, kad gledamo te kamione koji će prolaziti kroz centar Brezovice kako sada cesta ide, dakle, sa ove strane gdje se prilazi iz Zagreba, dakle, mi imamo opasnost, evo, vezano uz promet. Također. Gospodine Korić, može se dogoditi, a šapuće se, da odvoz smeća završi kao koncesija u privatnom sektoru? Dakle, ako mogu sad samo na ove kazne, jer vidim da tu postoji malo nerazumijevanje. Dakle, Skupština je na ovoj sjednici gdje se donosila odluka o načinu prikupljanja i odvoza otpada uspjela donijeti one amandmane gdje se kazne za građane odgađaju do potpune uspostave sustava, tako da ta vrsta kazni u ovom trenutku ne igra dok se ne uspostavi ovaj potpuni sustav. Naravno da smo mi čuli cijelu ovu priču ovu koju ste sada spomenuli. Inteligentan igrač i zločasti igrač do kraja bi, pretpostavljam, uspostavio sljedeći sustav. Dakle, dao bi gradu da prikuplja otpad, a odvojeno prikupljeni otpad bi onda on rješavao kao korisnu sirovinu i tako dalje. Ja mislim da bi puno pametnija zločasta igra bila kad bi se gradu ostavila ova komunalna djelatnost prikupljama, a neko samo pokupio kajmak, što se kaže, jer dakle ono što se da iskoristiti tržišno i tako dalje, da se na kraju pokupi grada. Ne vjerujem da će ići, jer ja mislim da čak i ovi igrači koji postoje na ovom tržištu otpada, ako tako mogu reći, puno bolje zarađuju na način da se bave isključivo korisnim otpadom, nego da uspostavljaju cijeli ovaj sustav prikupljanja, odvoza, zbrinjavanja i tako dalje, što je, vidimo, prezahtjevna priča i za grad. Dakle, ako negdje se bude curilo, ja mislim da će ići na ovo, da će gradu ostati ovaj teži dio, ovaj dio koji košta, a to je prikupljanje, odvojeno prikupljanje otpada i tako dalje, zbrinjavanja, a da će se oni igrati sa ovim otpadom koji se dalje da vrijednostno unovčiti. Evo, gospodin Mišić je strpljiv, izvolite. Da. Zapravo mi je jedna misao pala na pamet. Čak i ako se izglasa ovaj plan gospodarenja otpadom, ako gradonačelnik uspije uvjeriti koalicijske partnere, to nije samo jedan koalicijski partner, dva koalicijska partnera su se pobunila protiv ovog sustava, kako će to funkcionirati od prvog petog? Dakle, dobili smo letak koji je zapravo presumirao da će plan gospodarenja otpadom biti izglasan, i očekujemo od 1.5. da će se otpad odvoziti prema novom sustavu za koji je, zanima me i koliki je trošak bio tih letaka, za koji evo i sami građani koji su se javili. Zašto baš od 1.5? Zašto ne od 7.5? Mislim, 1.5. je praznik rada. Jer stvarno vi vjerujete će to biti 1.5? Ne, 1.5. u nekim jedinicama, odnosno na određenom području, će se određena vrsta otpada prikupljati. Je li to miješani komunalni, negdje bio otpad? Dakle, nije u svakom dijelu grada isti dan kada se prikuplja određena vrsta otpada, nego naravno, ovisno vjerojatno o gradskoj četvrti i području grada, pretpostavljam da je podijeljeno na 4 jedinice, sjever, jug, istok, zapad, ali dakle, niti imamo spremnike, niti su građani informirani, što je i sama gospođa koja se javila u emisiju rekla, a 1.5. navodno kamioni dolaze i počinju odvojeno prikupljati otpad. Dakle, opet sve se u gradu Zagrebu radi u posljednji tren, opet bez kvalitetne, bez informiranja građana, a
Jasno je, to je za posljedicu i izazvalo i određenu pobunu građana, a vidimo da otkazuju poslušnost i vijećnici na lokalnoj, na mjesnoj razini i od samog gradonačelnika Bandića. Podsjetit ću da je da su sva vijeća mjesnog odbora na području Podsused Vrapča, kao i vijeće gradske četvrti, isto kao što je kolega Petek rekao za Brezovicu, odbacili ovaj prijedlog plana gospodarenja otpadom. Svjesni smo naravno mogućnosti kazni, to ne kazni za građane, nego za grad Zagreb koji će plaćati penale, ali jednostavno i to je manja šteta od toga da izazovemo određene ekološke bombe, što će za posljedicu imati nešto puno veće i puno jače od 100 ili 200 tisuća kuna kazne koju bi grad Zagreb platio zbog zakašnjelog početka provedbe ovoga plana. Evo, kad ste sad vi počeli pričati, da pitam vas. Konkretno, što da rade građani koji imaju velike okućnice i, na primjer, kose svaki desetak dana i sad to što pokose, znači ne može im to progutati kućno kompostiranje? Ima tu neko rješenje? Evo, iskreno ću vam reći da ne znam odgovor na to pitanje, a vjerujem da na to pitanje odgovor mora dati gradonačelnik, mora dati pročelnica Gradskog ureda za gospodarstvo, koja nas istovremeno plaši nekakvim opasnostima od nepovlačenja europskih sredstava ako ne izglasamo nešto za što je upitno je li uopće u skladu sa zakonom. Mislim, svjesni smo svi da čak niti gradski zastupnici nisu do kraja informirani o cijelom novom sustavu prikupljanja otpada. Ako nisu oni koji se svakodnevno bave tim pitanjima, onda zaista vidjeli smo građani. To sasvim letak jedan ne može rešiti, ni njih deset. Izvolite, gospodine Petak. Pa da je dobar letak, pa bi rekli nešto smo novo naučili, ali iz ovog letka zaista nikakve nove informacije niti za nas koji smo u temi, a pogotovo za sugrađane kojima je to, kako bi se reklo, špansko. Mi smo još uvijek u ovoj temi, ali evo, pri kraju smo barem ove teme, pa da zadnjih 10-15 minuta dajemo i nekim drugim problemima na Gradskoj skupštini. Izvolite, vi možete nekako završiti. Samo sam želio reći vezano za komposter, baš kad ste pitali konkretno. Ja sam jedan od onih 17.000 građana koji su dobili komposter. To je dakle plastični komposter koji nije bio sklopiv, nego smo ga dobili u kutiji. Dakle, svi koji imamo dvorišta, odnosno kuće, i kojih smo ga zatražili. Pitao sam da li vi znate koliko tih kompostera od 17.000 složeno i da li su ih ljudi počeli upotrebljavati. Kažu ne. Pitao sam ljude koji su dobili prijatelje kompostere, da li ste ih složili, većina nisu, stavili su ih u garažu ili u podrum. Dakle, niko ih nije kontaktirao, niko ih nije pomogao. Naprimjer, ja sam složio komposter i počeli smo u skladu sa uputom koju ste dobili. Koliko vam je trebalo složiti? Je to teško? Ne znam, 15-20 minuta. Dobro. Dakle, nije kompleksno, imate 4 stranice, 2 vratašaca i poklopac. I počeli smo prema uputama odvajati. Naravno, ja sad još nisam ušao u štos, ali čini mi se da neću sam moć uspjeti proizvesti humus, tamo piše za 6 do 8 mjeseci odvajanja, dakle u tim slojevima što trave i otpada iz kuhinje, vi možete dobiti kvalitetan humus koji onda možete staviti uz cvijeće ili ako imate vrt ili nešto slično iskoristiti. Kome da se javim kad sam pitao da li mogu saznati, da li mogu dobiti neke mikrobe ili nešto da mi pomogne u tome, dakle, jer ja se ne znam time baviti, oni su rekli ne, nemamo edukaciju. Dakle, podijelili su se 17.000 komada, ne znaju koliko ih se koristi, niti mogu pomoći ljudima jer ne postoji broj na kojem se vi možete javiti i saznat konkretno o tome. Ali sad idu nabavu novi. Ali možda bude od prvog petog, ne znam. To je rezultat. Da. Gospodine Kordić, je li plan gospodaranja otpadom najveći problem u gradu Zagrebu? Čini mi se da imate više od 50 tema u četvrtak na sjednici. Sasvim sigurno, ja bih volio da završite u četvrtak, vjerojatno bi i vi, ali čisto sumnjam. Ne, naravno da nema šanse. Nismo mi uspjevali ni ovaj dnevni red od 35 točaka svladati u jednom danu, da pače svaki put bi završavali kasno na večer drugog dana skupštine. Dakle, nema uopće govora da bi pogotovo sa ovakvim dnevnim redom kakav je u četvrtak, pretpostavljam da je puno realnije da se možda dobacimo i do trećeg dana, obzirom da se doći neke izvanredne točke, dakle, vjerojatno i više od 54. Da li je to najveća tema? Pa godinama je već pitanje otpada građanima tema broj jedan.
Dakle, mi kad smo bili u ovim izborima pa smo radili istraživanje i tako dalje, apsolutno u svakoj anketi kad smo pitali ljude što vam je u stvari najveći problem u gradu, uvijek su dvije teme odskakale, otpad i promet sa svim ovim sastavnicama, gužva, parkiranje, prijevoz javni i tako dalje, ali je otpad držao uvijek prvo mjesto. Dakle, to ljude jako zanima, vide ga kao problem, vide ga kao veliki problem i zato kad god mi ovdje razgovaramo, koliko god razgovaraju, uvijek građani zovu i žele razgovarati o tome. Ali vjerojatno isto ipak nešto naučeno uz vas je. Je. Kako prolaze vrijeme. I mi od njih. Da, i vi, naravno. Primili smo 3000 stranica prijedloga i pitanja građana na ovaj plan u javnoj raspravi. 3000. Na 3000 stranica smo dobili materijal samo sa pitanjima, prijedlozima građana. Dakle, građani su izuzetno zainteresirani. Jako, da. Da, je li to veliki problem? To je stvarno prva tema u gradu u ovoj godini. I vjerojatno još neko vrijeme, dok se ne uspostavi sustav, jer po ovom planu kad bi sve funkcioniralo i sve se ostvarilo i tako dalje, mi smo negdje tek za 5-6 godina da imamo uspostavljeni cijeli taj sustav od odvojenog prikupljanja, recikliranja, odvajanja, oporabe i sortiranja i dalje odlaganja. Dakle, 5-6 godina je minimum dok prođe sve ove faze koje treba proći da bi se uspostavio centar za gospodarenje otpada sa svim onim sastavnicama i završio taj ciklus. Dakle, mi smo još daleko, daleko od kraja i bit će ovakvih povijesnih dokumenata kao što je plan još nekako prvi već vjerojatno kad se bude birala tehnologija za centar za gospodarenje otpadom. Gospodine Mišić, gdje vi očekujete možda najvatrenije, da tako kažem, nogometnim rječnikom, još točke osim ove? U svakom slučaju ovo točka koja će izazvati najviše prijepora i vjerujem da će vremenski uzeti najviše vremena, pa mislim da čitav četvrtak popodne će biti samo ova točka dnevnog reda. Mislim da je šesta po redu, pa... Hoće ona doći u četvrtak na... Ja vjerujem da hoće, obzirom da prvih 5 točaka neće izazvati baš tolike razgovore. Pa, evo, moram onda, kad ste me to već pitali, malo osobno iskoristiti. Vjerujem da će i točka o građanskom odgoju, koja i prvi puta zapravo dolazi na raspravu, obzirom da je prošlo puta povučena, izazvati određene kontroverze. Evo, oporba na svu sreću je stala iza tog prijedloga, dok vladajući i dalje su protiv, ajmo reći, napretka obrazovanja u gradu Zagrebu. Pitanje novog poslovnika koji je u prvom čitanju i gdje se određeni instituti ukidaju, a nekima se čak i smanjuje trajanje, također bi mogli izazvati određene kontroverze među zastupnicima. Znamo da i kolege iz lijevog bloka su predložili svoje dvije točke dnevnog reda. Treba vidjeti ovo što je kolega Kordić rekao, koje će sve hitne točke doći, jer bili smo svjedoci danas na odboru za izbor i imenovanja. To nije prvi puta da se događa da gospodin Hasanbegović sazove odbor za izbor i za imenovanje ulica i trgova 3 dana prije skupštine, pa onda određena ideja sa tog odbora dođe kao hitna točka na skupštinu, što jednom bi čak mogli shvatiti da postoji neki razlog, ali kada se to događa u kontinuitetu, onda izazove određenu kontroverzu. Ima zaista zanimljivih točaka, ali evo, mislim da uz plan gospodarenja otpadom, koji je top tema ne samo ove sjednice, nego možemo reći jedna od top tema u cijelom ovom mandatu, ovo su, mislim, točke koje će izazvati najveću raspravu na samoj sjednici. Što reći, gospodine Petak, o tome da, čini mi se, četvrti put će gospodin Bandić na sjednici, ponovo ćete zapravo raspravljati o smanjenju najviših plaća u gradu. Da, pa pokušao sam se stvarno raspitati sad kad već četvrti mjesec gradonačelnik uporno predlaže da se smanji za 50 do 60 osoba plaća, zbog čega to uporno i radi. Dokad će to ići? Dokud to može ići? On je rekao da će predlagati. Ima tu nekakva zakonska da može ići 70 puta, karikiram. Ne može ići u identičnom materijalu, odnosno sa istim postotkom smanjenja plaća. Stoga on svaki puta smanji plaću ili promijeni taj postotak.
O čemu se radi? Dakle, gradonačelnik predlaže smanjenje plaća sada za 6%. Za pročelnike, zamjenike pročelnika, svoje savjetnike kojih je puno zaposlio. Samo za pročelnika. Samo za pročelnika. Nisu zamjenici. Ispričavam se. Samo za pročelnika. Dobro. Eto. Dakle, znači, to je razlika u odnosu na prošli put što je predlagao. Tako je. Ispričavam se. Evo, nisam detaljno pratio zato što mi je to naprosto nevjerojatno da ćemo ponovno raspravljati o nečemu gdje bi se uštedilo milijon ili dva kuna na razini godine. S druge strane, mene više zanima od kuda 110 milijuna kuna da bi se ušlo u projekt Imunološki zavod. Da, oko Imunološkog zavoda, naravno, to je isto jedna zanimljiva tema. A možete me demantirati, u proračunu za ovu godinu ja nisam vidio da postoje rezervirana sredstva za ovaj projekt Imunološkog zavoda. U prvoj fazi 110 milijuna kuna, a potom u drugoj fazi 300 milijuna kuna s državom. Zanimljivo je da su zastupnici na odborima zatražili poslovno izvješće Imunološkog zavoda za 16. i 17. godinu. Dakle, ulazi se u projekt, a uopće nema potrebne materijale. Dakle, nemamo niti njihov rezultat u prošle dvije godine, a ide se u određeno ulaganje. Naravno da je važno i ta jedna komponenta spašavanja radnih mjesta, da je važno pokušati spasiti određena cijepiva koja je Imunološki proizvodio, no postoji jako, jako puno upitnika oko toga. Koja je to nova lokacija gdje će se graditi ti objekti? Koliko će novaca također za to biti potrebno da bi se pokrenula ponovno proizvodnja i da bi se spasila istinski ta radna mjesta? I da li je to održivo s obzirom da, evo, gradonačelnik tvrdi da je užasno bitno iz mjeseca u mjesec uštediti tih milijon kuna, dakle, da za smanjenje određenih plaća. Potpuno nesustavno, bez analize radnih mjesta, bez možda mogućnosti da se svima smanje plaće ako stvarno proračun tako loše stoji. A opet kažem, ako loše stoji, ako je velika rupa proračuna, priča se o pola milijarde kuna, otkuda onda novac, 110 milijuna, da se ulaže u Imunološki? Izvolite. Vi ste htjeli nešto reći? Da, pa ja mislim da bi najbolje bilo jednostavno ne pozvat predlagača da obrazlaže i ne raspravljati o toj točci, samo izglasat protiv, jer to je sad već vrijeđanje. Ja mislim da je to baš vrijeđanje zdravog razuma i ljudi koji tamo sjede, dakle, četvrti put ih se pokušava dobiti, na što su već prvi put vrlo jasno rekli da u tom ne žele sudjelovati. Dakle, oni se ne žele igrati tih dječjih igara gdje ću ja prvo spustiti plaće svojim najbližim suradnicima, a onda ću spustiti plaće ostalima jer ću reći, vidite kako sam svojim suradnicima, sebi i svojim zamjenicama smanjio plaću, pa hajte sad i vi pristanite na smanjenje od 5-10%, jer ta rupa očito postoji. Ne znam da li ste imali prilike vidjeti na ovim financijskim izvješćima koji su osvanuli na stranicama grada. Grad je prošlu godinu završio sa 385 milijuna minusa. 385 milijuna. Mi smo u ozbiljnim problemima i sad ovo inzistiranje na smanjenju plaća mislim da je jedan od dobrih indikatora da tu stvarno treba na nekoliko većih stavki pokušati zaustaviti taj pad. Na ovoj sjednici skupštine će biti, ja mislim, 3 ili 4 točke gdje se reprogramiraju krediti, odnosno ovaj krediti koje je digao grad Zagreb, oni se jednostavno refinanciraju na način da se odgađe ove godišnje anuiteti za godinu ili dvije dana, jer očito grad više ne može pratiti redovito servisiranje svojih dugova. Dobro. I možda sad u tom svjetlu, naravno, treba raspraviti o Imunološkom. Biće riječi, čini mi se, i o sigurnosti u gradu Zagrebu. Policija će predstaviti svoje izvješće o sigurnosti u Zagrebu u prošle godini, koje pokazuje nastavak pada kaznenih djela i općenito svih prekršaja i kaznenih djela u Zagrebu. Da. To možemo o tome reći. Ovako izgleda vrlo pohvalno. Da, moramo primijetiti da na skupštinskim odborima i vladajući i opozicija su dali podršku ne toliko izvješću koliko radu samih policijskih službenika, međutim moramo primijetiti da postoje određeni problemi. Naprimjer, razriješenost kaznenih djela u prošloj godini bila je ukupno 53,4%, dakle neko povećanje je od 1%, međutim možemo li mi biti zadovoljni sa rješavanjem kaznenih djela u
u iznosu od nešto preko 53%. Također i dalje u gradu Zagrebu, ako uspoređujemo grad Zagreb sa većinom ostalih europskih metropola, možemo se složiti da je grad Zagreb siguran. Međutim, podatak od 11.000 kaznenih djela u godini, a posebno kada raste broj onih najtežih kaznenih djela protiv života i tijela, naravno da je razloga za zabrinutost. Mi ćemo u svakom slučaju dati podršku radu policije i nadamo se da ćemo rezultate u sljedećoj godini vidjeti na višoj razini nego što je to bilo sada za 2017. godinu. Gospodine, na samom smo kraju emisije, evo 30 sekundi svakome može. Kako vi ocijenili svoj rad za sada u Skupštini? Pa evo, ja pokušavam, čini mi se, raditi svoj posao, kako sam ga shvatio, prema obavezama koje sam dobio. Biti aktivan, komunicirati s građanima, postavljati pitanja, čak i ako su škakljiva, gradskoj upravi, jer je to moja dužnost. To je moja obaveza, za to i dobivamo naknadu. Tako da se nadam da će evo građani ocijeniti me pozitivno u posljednjih 7-8 mjeseci koliko sjedem u Skupštini. Hvala. Gospodine Kodić, konak vizu, 30 sekundi, izvolite. Pa ako je pitanje isto, ja bih iskoristio tih 30 sekundi u stvari da pohvalim rad cijele oporbe u Gradskoj skupštini, za razliku od percepcije rada oporbe u Hrvatskom saboru, za razliku od dosadašnjih ovih saziva Gradske skupštine gdje su oni se svi hvalili kako su uspijevali završiti isti broj točaka u jednom danu. Ja mislim da je jedina razlika između ovog i prošlih saziva da su zastupnici koji su izabrani u ovom sazivu puno, puno aktivniji, puno, puno više raspravljaju, problematiziraju točke i tako dalje. Mislim da bi, ako ja smijem ocjenjivati, ako je to dozvoljeno, ja mislim da su oporbeni klubovi odradili posao. Hvala vam i još vi, gospodine. Pa evo, na tragu ovoga što je kolega Kordić rekao i slažem se da oporba, moram reći, u ovom mandatu zaista funkcionira vrlo dobro. Osobno, teško je ocijeniti svoj rad. Trudim se što je moguće više biti na terenu, što je više moguće biti među građanima, prihvaćati pozive, što uzevši u obzir da mi, osim predsjednika Skupštine, ne obnašamo profesionalno dužnost gradskog zastupnika, nekada i nije najjednostavnije, ali evo, nadam se da rezultati koje sam i osobno, a i cijela oporba napravila do sada, daje nam za sada prolaznu ocjenu, a na kraju građani će odlučiti na redovnim ili izvanrednim izborima kada god oni bili. Hvala vam, gospodo, što ste bili večeras u Zoomu Zagreb na Z1 televiziji. Naravno, cijenjeni gledatelji, poštovane gledateljice, hvala vama što ste nas gledali. Doviđenja.